5,5 godina. Kaži mi, Sara, koja su to dječja prava? Dječja prava su da mama i tata vole djecu, da ih puno grle i ljube. Divno. A je li tako da imamo i najbolje prijatelje i kako se trebamo ponašati prema najboljim prijateljima? Fino. Je li ti imaš najboljeg druga ili drugaricu? Lana Drvar i Emina. Lana. Koliko imaš godina? 4,5. Kaži mi, Lana, ova je sedmica posvećena djeci i njihovim pravima. Da li ti znaš koja su dječja prava? Treba puno kiše i i planina sladoleda. Super, a kaži mi, je li ti imaš najboljeg prijatelja ili prijateljicu? Emina i Veja. Super, i čega se najviše igraš sa najboljim drugovima i drugarcama? Pa Šmire i princesa. Ema. Koliko imaš godina? 5. Kaži mi, što ti znaš o dječjim pravima? Koja su to dječja prava? Da im treba sunca, kiše, svjetla i puno vreća igračaka i slatkiša. Super, a da li ti imaš najboljeg druga ili drugarcu? I kako se zove? Ines i Sofija. Super, čega se ti najviše voliš igrati sa Ines i Sofijom? Cuka. Kako se to igra? Neko bude cuko, neko njegov gazda. I s obzirom da su ti one najbolje prijateljice, kako se trebamo ponašati prema najboljim prijateljima? Dobro, lijepo. Rijan. Koliko imaš godina, Rija? 5,5. Super. Da li ti voliš biti ovdje u vrtiću? Volim. I čega se najviše voliš igrati? Crtanje. Ja najviše volim crtat. A šta najviše voliš crtati? Lijepe stvari što želim. A koje su to lijepe stvari? Pa neke što želim. Kaži mi, što ti znaš o dječjim pravima? Koja su to dječja prava? Pa, moramo se pravi doma i pravi obitelji i pravo neba. Super, jel ti imaš možda najboljeg prijatelja ili prijateljicu? I kako se zove? Ema Buha. Super, a kako se trebamo ponašati prema prijateljima? Dobro. Evo ovaj tjedan zajedno sa cijelim svijetom i mi želimo obilježiti dječji tjedan i nekako cijelom svijetu
poslati poruku, a to je da su djeca i početak i kraj svega stvorenoga i nekako nama je na poseban način blizak taj humanitarni rad, pa vjerujemo da ćemo i u ovom tjednu zajedno s našom djecom obići neke naše korisnike i vjerojatno sa jelom na kotačima posjetiti neke naše korisnike na našim punktovima. U sve ovo imali smo posjet djece iz dječjeg vrtića iz Zenice, a danas su s nama djeca iz dječjeg vrtića Nur ovdje u Sarajevu. I kroz tu prijateljsku suradnju, suradnju nas jednih drugima kao institucijama, povezujemo i našu djecu, učimo ih i toleranciji, i međusobnom uvažavanju, prijateljstvu, ljubavi, poštovanju jednih prema drugima bez obzira na vjersku i nacionalnu pripadnost, jer dijelimo ovu prekrasnu zemlju i sve ono što je u njoj.